Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Kako jednostavno objasnite ovo? Jednostavno bi to bilo upravo nekako shvatiti da steći brata postaje veliko blago u životu. Brata možemo dobiti, dakle, ili dobijemo ga samim rođenjem u biološkom smislu, ali u onom duhovnom je to osoba koja zajedno sa mnom raste i koja se želi zajedno sa mnom duhovno razvijati. U bratskoj opomeni mi pronalazimo na prvom mjestu ljubav i iz te ljubavi zapravo izvire taj odnos. Odnos koji će postati za cijeli život ili postati nešto vrijedno ili najvrijednije u ovom svijetu što imamo, a to je da steknemo brata. Da bi ga stekli, potrebno je u njega, u naš odnos prema njemu, uložiti tu veliku ljubav. Ako je ulažemo na onaj ljudski način, nesavršen način, on će vrlo brzo proći. Ako uistinu unesemo na onaj duhovan način, tada ćemo steći brata i u nevolji, odnosno i u dobru i u zlu, koji će nam biti oslonac ili savjetnik u svim tim našim kušnjama, napastima, problemima s kojima ćemo se u životu sastajati. Tako da evo kako poručiti našim slušateljima što je to bratska opomena. To je uistinu kada s ljubavlju nekom pristupimo ili kada netko nama pristupi s ljubavlju, da bi nas opomenuo za ono krivo što činimo u životu, da bi nas izveo na pravi put ili pomogao da izađemo na pravi put. I uistinu onaj tko nam da toliku ljubav na tako lijep i prikladan način će steći i sa naše strane to bogatstvo, odnosno to zajedništvo koje zapravo mi kao temelj pronalazimo u životu Isusa Krista.